Zdravo, evo nešto zanimljivo. Psihologija retaila u kriptu. Zašto kriptoinfluenceri pobjeđuju edukaciju? Ako si barem jedan ciklus proveo u kriptu, znaš onaj poznati osjećaj. Otvoriš X, YouTube ili Telegram, svugdje iskaču iste poruke, isti naslovi, iste slike profita. Jedan graf, jedna zelena svijeća, jedan thumbnail s nasmiješenim licem i porukom koja ti sugerira da si na korak do prilike života. U pozadini možda znaš da stvari nisu tako jednostavne, ali negdje između posla, obaveza i umora lakše je kliknuti video koji ti obećava jasnu priču, nego ući u sat vremena dublje edukacije. Tu počinje psihologija retaila u kriptu, ne u platformama, ne u grafovima, nego u vrlo ljudskom trenutku između dvije obaveze, kada želiš vjerovati da postoji netko tko je već sve proučio umjesto tebe. Kriptoinfluenceri tada ulaze u kadar kao prirodni prevoditelji tržišta, dok edukacija ostaje u pozadini sporija, tiša i zahtjevnija. Psihologija retaila u kriptu pokazuje zašto su kriptoinfluenceri često glasniji od edukacije i kako to utječe na odluke ulagača. Ovaj tekst je treći dio priče nakon tekstova o kriptoinfluencerima i X100 kriptoprojektima. Sada fokus prebacujemo na tebe. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.